Da, sa 50 trgovina, Hrvatska gospodarska komora, Udruženje obrtnika grad Pula i Turistička zajednica grada Pule organiziraju Love Shopping. To je prva trgovinska akcija ove godine, gdje su cijeli tjedan se skupljali računi koje je kupio nešto, a sutra su i popusti od 8 do 20 sati, od 15%, pa kako je ko htio dati, ali minimum 15%. Svi oni koji ubace račun sa ispunjenim svojim podacima, nakon toga je izvlačenje i svaka trgovina je dala jednu nagradu.